Danas ću pričati o dijetama. Zašto su tako privlačne, kako djeluju i zašto je teško prestati ići na dijetu. Ja sam Kristina Beljan, magistra sam nutricionizma i bavim se prehrambenom psihologijom. Najviše radim s ljudima koji se bore s prejedanjem i pomažem im u tome da razviju zdraviji odnos prema hrani. Ajmo vidjeti zašto netko ide na dijetu. Dijetna industrija ima dobre marketinške trikove da privuče pažnju. Obično na reklamu za dijetu stave neku sliku prije i poslije. Jel? Na slici poslije nije samo da ta osoba ima manje kilograma, nego je i našminkana, ima ljepšu frizuru, nasmijena i tako dalje. Na toj slici se zapravo poistovjećuje mršavost s ljepotom i srećom, a slika prije obično izgleda kao da su ju tražili da donese neku svoju najžalosniju sliku. Osim što nije nasmijana, često ima i neurednu frizuru i nema šminke ili je šminka razmrljana. I na taj način se pokušava prikazati kako ta osoba prije dijete nije mogla biti ni sretna ni lijepa. I takav oglas zapravo daje nadu za drugačiji život. Međutim, na oglasu nikada, ali baš nikada ne pokažu cijelu realnost dijete. Znači, ovo je slika prije i direktno nakon dijete. Čim je ta osoba završila dijetu, dolazi na slikanje i vidi se ovakav rezultat. Ali puno toga ostane skriveno, kao na primjer što se događa nakon slikanja. Što se događa s tom osobom nakon što je završila dijetu. Ajmo sada vidjeti kakva je realnost. Nakon dijete ona vraća sve kilograme koje je izgubila i dobiva još nekoliko dodatnih kilograma. To se događa zbog mehanizma preživljavanja koji se aktivira dok je bila na dijeti. Međutim, kada se kilogrami vrate, osoba često sama sebe krivi za to, a još i dijetna industrija kaže da nije dovoljno disciplinirana ako se to dogodilo. Naše tijelo zapravo neće dopustiti da mi trajno izgubimo kilograme uz pomoć neke dijete, a onih nekoliko kilograma ekstra koje dobivamo nakon svake dijete služe kao osiguranje za slučaj da se ponovno dogodi nestašica hrane ili dijeta. Tijelo zapravo ne prepoznaje razliku između nestašice hrane i dijete. Ali onda se pojavi neka nova reklama koja kaže: isprobali ste sve dijete? Isprobajte našu revolucionarnu dijetu u kojoj ćete u samo nekoliko tjedana izgubiti 30 kg. Osoba koja ponovno krene na dijetu nakon što je vratila sve kilograme ulazi u novi ciklus i konačni rezultat je takav da nakon svake dijete ima sve više kilograma. I to je taj jojo efekt o kojem svi pričaju i koji se kod dijete ne može izbjeći. Osim jojo efekta, osoba može ući i u začarani krug prejedanja i krivnje ili dijetni ciklus o kojem ću pričati idući put. Obavezno stisnite palac prema gore i podijelite ovaj video s nekim kome bi bio od koristi. Informacije u ovom videu nisu zamjena za savjet stručnjaka, pa ako trebate savjet koji je specifičan za vas, slobodno rezervirajte termin za savjetovanje.